Evo jedan poklon za sve vas, u biti dva poklona za sve vas, povodom rođendana portala. Danas nam je prvi rođendan portala www.cryptoteme.io. U pet tipo se svi vidimo u live streamu. Biti će jedan ludi live stream danas, tako da svi ste pozvani. Već je postavljen tu na kanalu, pa možete već sada upasti u stream, a u pet tipo se vidimo. Međutim, sada imam za vas dva poklona povodom rođendana. Prvi poklon je... Vi vjerojatno znate da mi imamo na Bajmija Coffee da imamo preko 60 i nešto kriptoistraga, kriptotekstova i tako dalje. I sada ako želite, ako želite na 24 sata potpuno besplatno pristup da vidite sve te kriptoistrage, sve što sam kopao, kojim stilom kopam, kako pišem te članke, što istražujem i tako dalje, pogotovo ovaj zadnji projekt vjerojatno i ne znate za njega jer nikad to public nismo ni podijelili. Razvaljujemo na jednom zadnjem projektu zadnjih desetak, 12 tekstova, možda će vam biti zanimljivo na 24 sata uzeti pristup da potpuno besplatno. Provjerite i da vidite da li vas takav sadržaj zanima i ako želite potpuno besplatno dobiti pristup, biti će dovoljno da mi sada pošaljite e-mail. Mail vam je dolje, točno kriptoteme manki iCloud.com. Pošaljite mail i ja ću vam odobriti pristup na 24 sata, bit će mi zadovoljstvo. E sada, Druga nagrada, danas u toku live streama izvući ću nekoga od vas koji ispod ovog videa u komentar ostavi neki komentar, stavite like i nekoga od vas ćemo izvući danas u live streamu, trebate biti u live streamu danas da biste bili, uh, ako vas izvučem odmah da se tamo javite, ako ne izvlačit ćemo sljedećega. Tako da opalite ovdje jedan like, stavite dolje neki komentar jer danas slavimo rođendan, bacite oko na portal. Biće mi drago i da se tamo družimo. O svemu više ćemo pričati danas od 5 i po sati u live streamu. Možete kliknut, možete ući, dati like, sudjelovati u anketi, prokomentirati nešto i vidimo se u 5 i po.